Sve već poznato, i mama me radila dakle, u tri smjene, pa i sestra, tako da drago mi da smo danas došli pokazali ljudima da barem se nekad sjetimo i njih, a kao što smo sami uvjerili, svi su na dispoziciji, svi su orni za posao i tako da se uopće ne čini kao da je noć. Što se tiče toga svega, znači možemo biti mirni, sve naše službe rade najbolje što mogu, tako da evo, kažem često na tom poslu i želim da budu još ustrajniji i to je to.